povreda propisa. Podnijet će se 14 optužnih prijedloga za pokretanje prekršajnih postupaka. Izrečeno je 9 prekršajnih naloga, te izdano 7 novčanih kazni. Inspektori su jutros pročešljali tržnicu na Kvaternikovu trgu. Traže koje proizvode imate, popis robe i ako je sa OPG-a, papiri od OPG-a ima. Imam sve, imam OPG, imam i kaj drugo papire imam, uredne i urednu svoju robu, nisam švercerica i gotovo. Zemlja porijekla robe, OPG, sve to. Provjeravaju sve od kvalitete voća i povrća, popratne dokumentacije, koje je robu otpremio, ali i je li proizvođač registriran za prodaju proizvoda koje nudi. Primjer, OPG ima i rješenje za prodaju svježih sira i vrhnja, ali uz to prodaje i kuhane i dimljene sireve ili med, na što mi odmah reagiramo na način da izdajemo usmeno rješenje i trenutno zabranjujemo prodaju tih proizvoda. Nakon što njihove proizvode pregledaju na tržnici, mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva posjetit će i na kućnom pragu. Idući ti je tek, da, idu na polje. I on se tamo provjera, pa nije to prvi puta, to svake godine skoro tako. Inspektor će provjeriti poljoprivredne površine u upisniku, te proizvodi li se na njima ono voće i povrće koje su proizvođači nudili na tržnici. U slučaju da OPG-ovi nemaju to u proizvodnji ili imaju samo dio proizvoda koji su proizveli, u tom slučaju OPG-ovci obavljaju neregistriran djelatnost trgovine. Prodavači nam kažu da je danas na tržnici Kvatrić ponuda bila malo slabija nego inače. Ima tu ljudi koji danas uopće nisu došli raditi i nikome ništa. Koji su znali, imali su dojavu da će oni doći i to nije u redu. To stvarno prema nama nije u redu koji smo tu svaki dan. Oni će sutra najnormalnije doći raditi. Joj, pa to je od uvijek bilo tako i uvijek će biti. To nije ništa novo, nažalost da. Provjera tržnica u cijeloj Hrvatskoj trajaće, najavljuju inspektori, do kraja listopada. Na glasovitoj velebitskoj zaravni velikom rujnu godinama niču u početku male nastambe koje poslije dobiju i po nekoliko katova. Mještani se prijavljuju inspekcijama jer ipak je riječ o zaštićenom području u parku prirode. No pomaka nema. Do velikog rujna visoravni na više od 900 metara do prije koje desetljeće mogli su samo najkršni podvorci. Probila se kakva takva cesta, ali time jutro put za bespravnu gradnju u ovoj više i ne tako netaknutoj prirodi. Prizori poput šute, građevinskih blokova, pa i više katnica, sve u srcu zaštićenom parku prirode Velebit. Ja sam se obratio USKOK-u, DORH-u, građevinskoj inspekciji, parku prirode Velebit. Ja sam sve institucije obavijestio koje je moguće u Republici Hrvatskoj. Ovo je Antina djedovina, imao je planove s ovim nekad stanovima Goštaka. No uz ovako okružje nema, kaže, što više raditi gore. Ovo je počeo raditi šta znači za životinje tu, znači to je bespravno sve, bez jednog dokumenta, bez jednog papira. S vlasnikom velikog stada koji stoji za gradnje ovih nastambi nismo uspjeli stupiti u kontakt. Evo je meni uništio i otuđeno 60 kvadrati mojih. A znači šta je vaše ovo? Ovaj put gdje mi stojimo na njemu, znači i ova kuća ovdje, znači što vidite tu. U ovaj slučaj uplela se i policija nekoliko puta i državno odvjetništvo. Općina Starigrad poslala je komunalnog redara u planinu. Utvrdio je da su navodi iz prijave točni i sukladno tome, a nakon očevida našeg komunalnog redara, proslijedili smo tu prijavu nadležnim institucijama. Građevinska inspekcija državnog inspektorata po službenoj dužnosti obavlja inspekcijski nadzor zakonitosti građenja na lokaciji iz vašeg upita. Nadzorom je u ovom trenutku utvrđeno da je investitor izgradio više građevina bez akta kojim se odobrava građenje. Slijedom navedenog, građevinski inspektor poduzet će mjere u skladu sa zakonom o državnom inspektoratu, te ćemo vas o istima pravovremeno obavijestiti. Škura bura na Velebitu je smočna, ali baš i neće opuhati betonske blokove, a tromi sustav kao da čeka da ona upravo odradi svoj posao. U Zagrebu je počeo